Pa kada je u pitanju, kad su u pitanju materijali koje je dostavilo ovo resorno ministarstvo za današnju sjednicu vlade, prije svega vlada je danas imala priliku usvojiti prijedlog odluke o donošenju uputstva u postupku izdavanju statusa za pripadnike boračkih kategorija. Naime, kao što znate, Skupština odnosno Savskog kantona donijela izmjene dopune zakona o dopunskim pravima boraca kojim je predviđena nova boračka kategorija, nova stara, da kažem, boračka kategorija, takozvani učesnici rata, koji su izostavljeni izmjerima dopune ovog zakona iz 2009. godine, a riječ o kategoriji koju poznaje i predviđa federalni osnovni zakon o pravima boraca i njihovih porodica. Iz tog razloga pojavila se situacija na terenu da velik broj pripadnika boračke populacije koji su učestvovali u ratu, ali zbog nedovoljnog uslova kada pitanje u rok proveden u oruženim snagama Armije Republike Bosne i Hercegovine nije mogao ostvariti status, jedan od statusa pripadnika boračke kategorija i po tom osnovu da ostvaruje prava predviđena zakonom o dopunskim pravima boraca. Evo, hvala Bogu, donošenjem ovog uputstva sada općinsko odjeljenje za pitanje iz oblasti boračko-invalidske zaštite moći će izdavati rješenja ovim ljudima i oni će po tom osnovu moći ostvariti sva ona prava koja su predviđena znači našim kantonalnim zakonom. Pored toga, vlada kantona je danas dala saglasnost na prijedlog pravilnika o kriterijima i postupku za odobravanje jednokratne novčane pomoći članovima boračkih populacija. Novina kada je pitanju ovaj pravilnik za ovu godinu jeste da se prvi put uvodi javni poziv kao način u načinu raspodjele ovih sredstava uvodi se znači javni poziv i ova će se sredstva znači dodjeljivati na osnovu javnog poziva i obrađenih pristiglih zahtjeva. Javni poziv će se raspisivati dva puta u godini i podnosioci zahtjeva moći će ostvariti sredstva, znači pripadnici boračkih populacija po osnovu socijalne ugroženosti, potreba za troškove liječenja i troškove školovanja. I još kada je u pitanju ovog ministarstva, danas je vlada donijela odluku o usvajanju programa utroška dijela sredstava iz granta neprofitnih organizacija, gdje je dodijeljeno Kantonalnom savezu za mobilisane borace iznos od 5000 km za troškove osnivanja fondacije za utvrđivanje istine o stradanju civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika Bosanske Krajine.